Mi smo zonu radili prije svega suradnjom sa Vladom Republike Hrvatske. Tada je puno pomogao i tadašnji ravnatelj Audija, tada je to bilo središnji ured. Kriza je jednostavno pokazala da zemlje koje su bolje prošle su upravo zemlje koje su uspjele zadržati proizvodnju. To drago mi je što je načelnik spomenuo, pogotovo orijentiranost i ove zone prema proizvodnji, onda to se rezultira ne samo i izvozom, nego doista i održivim radnim mjestima. Znači, mi smo izdvojena sastavnica Sveučilišta u Zagrebu i naš profil je upravo to, znači informacijski sustav. Znači, mi nismo computer science, nismo computer engineering, nego upravo taj dio je naš profil. Komisija je predložila cijeli jedan novi paket stvaranja jedinstvenog digitalnog tržišta, kojima predviđa do 2020. stvoriti gotovo 4 milijuna novih radnih mjesta. Nama je u interesu naravno da dio tog kolača bude u Hrvatskoj. Naravno, za to se moramo pripremiti, prvenstveno kroz edukaciju naših ljudi. Relativnu većinu, dakle najveći krug, nemamo apsolutno. Dakle, da bi mogli donijeti rezoluciju ili odbaciti neku rezoluciju, moramo stvarati ipak neke dogovore sa drugim skupinama i to ponekada nije jednostavno, ali smo uspjeli više puta, pogotovo kad je pitanje pravo na život ili priziv savjesti, te stvari smo uspjeli. Vaša zadaća je omogućiti ljudima što bolji, kvalitetniji život, ali bez te duhovne dimenzije sigurno neće moći. Ali barem jednu skupinu isto tako dovedemo, da oni malo to i vide, da vide i da dobiju i taj dojam, na primjer koliko se i u Europi vodi briga upravo i za ovu temu. Možda poslije Ante i Antonio mogli razmišljati. Inače moram vam reći, vi ste prvi koji su došli do nas i zato vam hvala. Iskreno, jer niko do sada nije pokazao, ajmo reći, jedan elementarni interes o jednoj grani obrazovanja u kojoj se vrlo često svi kunu, ali kad treba doći do faze konkretnog, onda je sam zrikat se čuje. Europa za građane ima jedan poseban program unutar tog projekta koji se financira iz europskih sredstava za obilježavanje povijesnih događaja koji se ne smiju zaboraviti, upravo da bi nove generacije znale što se dogodilo i da se te situacije nikad više ne dogode. Ovo da njega. Da, još jedna informacija, ja sam reći bio na sastanku o ministarstvu. Sad je idu programe van, imamo na raspolaganju negdje 300 i... Veliki broj naših poljoprivrednika koji imaju mala, poljoprivredna gospodarstva ili naši OPG i koji teško mogu doći i do tih europskih sredstava. Ispržene ne smije biti prejako, ne i ocijeđene. 180 tona je pritisak, to je ko kamen, moraš čekićem lupati da bi se Baš se osjeti. Da. I tu nema nikakvih dodataka, kemije, nikakve... Hvala ti puno i lijepi pozdrav još jednom svima. Doista je ovo jedna praksa koju smo svi zastupnici HDZ-a u Europskom parlamentu donijeli ne samo odluku, nego i provodimo, da budemo stalno u kontaktu sa i ljudima koji su nas izabrali, a prvenstveno naravno i kroz taj otvoreni dijalog, da imamo sastanke i sa stranačkim kolegama. Pripremati za to novo razdoblje koje će se doista doći. Biće taj trenutak nakon krize, ali moramo se za to pripremiti, a najbolji način da se pripremimo je da dignemo glavu, da pogledamo koji je taj novi horizont, taj novi obzor i da upravo ciljamo prema tome. Moj prvi zaključak iz današnje tribine je da Europa budućnosti će ostati Europa nacionalnih država.